kuna. Proračun 2007. bio je 107 milijuna kuna, s tim da je izvršen 98 milijuna kuna ili nešto bilo vezano za kredit. Ali tada je prihodovni dio proračuna bio 68 milijuna kuna, a današnji proračun grada Makarske je negdje oko 55 milijuna kuna, znači da je prihodovni dio oko 30, čak između 25 i 30 milijuna kuna, i to je zapravo sva posljedica ove i recesije i poslovanja, iako su mogućnosti Makarske puno veće. Ali kako susmete... Ako dignemo motivaciju, znanje i timsku organizaciju, to je uloga tog savjeta koji bi on vodio, koliko bi mogao biti output grubo? Pa da vam nešto kažem, moje ne razmišljanje, nego stručne analize su pokazale proračun grada Makarske objektivno negdje oko 150 milijuna kuna, s tim da bi prihod bio sam negdje oko 100 milijuna kuna. I to je za Makarsku i za razvoj Makarske izuzetno, ako gledamo financijski, veliki potencijal. A sad, kompletno prihod grada Makarske, ako bi došao što ste razgovarali na 100 milijuna eura, to bi već bila Kalifornija, to bi bili negdje iza. Ali mogućnosti grada u svakom slučaju sa regijom postoje, ali ne možemo kao... Jedinica opstaje.